koju mi Crljenčani gradimo radi nas, radi podsjećanja na naše sinove, braću i očeve koji položiše živote za nezavisnu i slobodnu Bosnu i Hercegovinu. Pozivamo sve prisutne da sa učenjem potihe sjetimo svih bosansko-hercegovačkih šehida i šehida džemata Crveni koji mi danas poštujemo šehidskim mešanjem. S nama su danas ovdje i dragi gosti. Magistar Osman Čehajić, općinski načelnik, Ahmet Egrlić, ministar u vladi Unsko-Sanskog kantona, Nedžad Đukanović, zastupnik u Skupštini Unsko-Sanskog kantona, Amir Avdić, federalni zastupnik i dr. Mujo Begić iz Instituta za nestale i drugi predstavnici javnog i političkog života naše općine. Hvala svima što ste došli, uveličate ovaj za nas važan trenutak. Sada pozivam predsjednika mjesne zajednice i predsjednika građevinskog odbora za izgradnju šehidske česme Sulejmana Omerović da nam se obrati. Uvažene porodice šehida, draga djeco, poštovane majke i supruge, dragi gosti, eselamu alejkum. Danas Crljenčani za svoju dušu, za svoj obraz čine 3 plemenita djela. Podižu zajednički šehidski nišan, obilježje za naše šehide, uređuju čuvenu veliku vodu i skidaju sa svoga srca dug prema onima koji nisu žalili svoje živote za slobodnu Bosnu i Hercegovinu, općinu Ključ i za svoje Crljenje. Dugo smo se pripremili da odižemo svoj obavez i evo danas to činimo. Ovo je poduhvat pored građana Crljenja i učestvuju u ministarstvu za pitanje boraca u vladi Unsko-Sanskog kantona s gotovo polovinom sredstava potrebnih za izgradnju od planiranih 50.000 krajina. Nesebično su nam pomogli i ključki poduzetnici i ljudi dobre volje za čija imena nikada nismo ni čuli. Oni koji još nisu dužili svoj dug prema ovoj hairu dijelu, mogu to još učiniti. Hvala još jednom svima, a posebno ministru Egrlić koji je u ovim kriznim vremenima našao volje i novca da nam pomogne. Zahvala i onima koji su na bilo koji drugi način pomogli, mislim ovdje prije svega na one koji su dali ideju da se ovakav objekat sagradi, zatim DO Graping koji je autor projekta, zatim općinskom organu uprave na ažurnost vezane za potrebnu dokumentaciju, općinskom komunalnom fondu DO Anko Lot koji se nadamo se sa zadovoljstvom svih ovaj objekat sagraditi za 40 dana. Mi podizamo prelijepi objekat koji će krasiti naše selo, naša lica i biti putokaz za budućnost mladim generacijama. Pored toga i lično se na dan otpora agresoru sjećamo onih Crljenčana koji danas temeljimo česmu i s posebnom ponosom spominjamo njihova imena. Osmanović Hamdija, Osmanović Nedžad, Osmanović Edin, Dedić Mehmet, Dedić Zajim, Medić Fuad, Medić Meho, Omerović Saif, Kablić Kasim, Medić Ferit, Medić Velit, Brković Hamad, Dedić Almaz, Medić Šefik, Dedić Refik, Osmanović Serdalija i Osmanović Ejub. Ova će imena sa zlatnim slovima biti ispisana na ovoj česmi da se pamte i zapamte. Moramo priznati da su se mi Crljenčani ponekad zacrvenjali pred misafirima koji su ovdje hodili, ali hvala Bogu i to je danas iza nas. Hvala još jednom što ste se nas podržali i sve vas pozivam na otvaranje koje ćemo organizovati u julu mjesec ove godine. Hvala vam. Sa nama je i općinski načelnik magistar Osman Čehajić koji će kazati ovom prilikom par riječi. Aj tamo način. Možda ovdje je najprigodnije. Cijenjeni uvaženi prisutni, stvarno i iskreno sam počašćen što danas na ovaj dan kada i otvaramo prvi dan, otvaramo obilježavanje majskih dana otpora i sjećamo se na sve ono što se dešavalo 1992. godine na području Ključke općine. Ovo je svakako pravo mjesto koje smo do sada isto obilježavali, međutim pravo mjesto i pravi način da polaganjem kamenog temeljca za šehidsku česmu ovdje
početak juna i prisjetimo se svih onih koji su stradali i u Prhovu, i u Krasuljama, i na Laništu, i u Biljanima, i u Donjoj Sanici, i u Gornjoj Sanici, i svih 650 ubijeni. Ova spomen česma, ova šehička česma će nas sigurno svaki dan podsjećati na ono odakle je to sve krenulo. Kad je izvršen napad na Općinu Ključ ovdje u Crljenima. O tome svemu će govoriti detaljnije danas sudionici tih događaja i ja ih pozivam da danas evociraju uspomene i da ova naša djeca znaju šta se dešavalo i na koji način se sve to desilo 1992. godine. Šta je naša obaveza? Svih nas koji radimo i u zakonodavnoj i u izvršnoj vlasti jeste da se ovo ne zaboravi i mi to činimo dobro. I ovaj mjesec dana ćemo to činiti svaki dan. Evo, od sljedećeg četvrtka i petka je na Starom gradu obilježavanje Dovišta. Ja vas pozivam da pogledate jedan dokumentarni film koji je jako važan i evo, dobro da se čuje dokumentarni film o doprinosu imama jedinstvu Bosne i Hercegovine. Ja kad sam ga prvi put pogledao, ja sam ostao iznenađen jakom porukom koju je taj film pogledao. Možemo poslije toga diskutovati, ali evo ja vas pozivam da pogledate taj film, to će biti još četvrtak navečer. Šta je još naša obaveza, poruku koju želim poslati, jeste da ne smijemo dozvoliti da nekažnjeni prođu oni koji su taj zločin napravili. 650 ubijenih je obaveza naša da svjedočimo, da se istina pokaže, da se ne treba puno nama dokazivati. Mi znamo 650 slučajna je ovdje na području općine Ključ, međutim, izgleda da nekima treba prihvatiti. Evo, neću nadužiti. Hvala lijepo, stvarno se počne da se danas mogu biti lijep večer. Koji je značajno pomogao da se ovaj događaj danas desi, jeste ministar za boračka pitanja u vladu i Hrvatskog kantona, Ahmet Eglić. Pozivamo ga da nam pomogne. Nekako smo stali svi ovako, pa ne znam kako se okrenuti. Ja ću vas skupa poselaniti, pozdraviti i zahvaliti vam se što ste u velikom broju došli da podržite ovo hajde djelo. Ono što ja mogu kazati iz perspektive mene kao ministra, a vezano za ovo spomen obilježje, je to da sam ja sa zadovoljstvom prihvatio da ministarstvo učestvuje u ovom hajde djelu. Naime, evo, nekolicina Crljenčana me pozvala jedan dan, baš na ovom mjestu smo stali i dogovarali se šta treba ovdje da uradimo. Ja sam tada obećao 10.000 konvertibilnih maraka učešća u ovom spomen obilježju. Ali tako i sam teren nalagao da to bude jedno malo grandioznije obilježje i malo veće i malo skuplje, to nije bilo dovoljno. Pa su tražili još podrške i ja sam obećao dakle još 10.000 konvertibilnih maraka. Dakle, da vlada kantona podrži ovo spomen obilježje. Mi smo odmah nakon prvog sastanka uplatili 10.000, 10.000 ćemo uplatiti nakon početka radova i moram vam reći da je ovo vlada kantona jednoglasno podržala. Dakle, svi ministri i premijer podržali smo i cijenimo da je Ključ stradao, da ključka naselja treba da imaju spomen obilježja koja trajno podsjećaju na sve ono što se dešavalo 90. godina, na sve zločine, na svu žrtvu, ali i na ponos koji mi ovdje nosimo sa sobom. Jer u uvjetima u kakvima smo mi pružali otpor, gotovo da je bilo nemoguće pružiti otpor, pogotovo ovdje u Crljenima. Crljeni su, inače, kako vi to dobro znate, potpuno okruženi. Dakle, oko Crljeni su bila srpska sela koja su bila naoružana sa paravojnim formacijama, dok smo mi ovdje